Vlada Brčko distrikta danas je na prijedlog odjeljenja za obrazovanje usvojila rang listu korisnika stipendija za redovne studente u 2015. godini. Ukupno je dodijeljeno 170 stipendija, a prosječna mjesečna stipendija iznosi 200 konvertibilnih maraka. I ove godine, kao i prethodnih, znači, dodijeljene su stipendije za učenike generacije, zatim za učenike sa prosječnom ocjenom 5.0, kao i za deficitarne struke. Stipendije će na bazi propisanih kriterija dobiti 126 studenata druge i ostalih godina studija, te 44 učenika generacije i učenika sa prosječnom ocjenom 5.00, koji su srednjoškolsko obrazovanje završili u 2015. godini. Stipendije su dodijeljene i studentima u oblasti deficitarnih struka, studije elektrotehnike, matematike i fizike, ali u dvostruko manjem broju nego što je planirano, jer nije bilo više kandidata koji ispunjavaju uslove. Šef odjeljenja za obrazovanje Niko Stoparić je u izjavi novinarima prokomentarisao da ova činjenica može biti putokaz budućim studentima u odabiru studija. Nije bilo ni kandidata za stipendije kada su predstavnici manjina u pitanju, dok je dodijeljena jedna stipendija za osobe sa posebnim potrebama. Vlada se usaglasila da se primjena odluke o povećanju broja časova vjeronauke u osnovnim i uvođenju tog predmeta u srednje škole umjesto u ovoj pomjeri do naredne školske godine. U budžetu za 2015. godinu, koji je odobren, znači, negdje krajem marta mjeseca ove godine, nisu bila predviđena sredstva, znači, za ovu namjenu, a znate da sve do početka školske godine nije bilo rebalansa budžeta, tako da odjeljenje za obrazovanje nije ni moglo da implementira ovu odluku, znači nije se mogla preuzeti obaveza, a da nisu obezbijeđena budžetska sredstva. Usvojena je na današnjem zasjedanju Vlade Brčko distrikta i odluka o povjerenju javnih ovlaštenja u oblasti tehničkog pregleda vozila. Radi se o tome da svi tehnički pregledi trebaju biti uvezani u jedan jedinstveni sistem sa bazom podataka koji su potrebni, znači, za registraciju vozila u Bosni i Hercegovini. Mi smo u proteklom periodu, od 5 godina do sad, imali povjerena ta javna ovlaštenja i taj ugovor je istekao, ističe, znači, ove godine, tako da smo mi bili dužni da provedemo ponovo tu proceduru u skladu sa zakonom o povjeravanju javnih ovlaštenja. Članovi vlade dali su na današnjem zasjedanju podršku i za program održavanja i čišćenja gradskih ulica i zelenih površina.